glavu hvata. Mi vam stvarno u Velikoj Mlaki imamo velike probleme sa cestama, sa vodom, sa šahtovima i to su brutalni problemi, toliko veliki da gotovo da je teško, neću reći nemoguće, ali teško naći barem jedan šaht koji stoji kad treba, jer ga ima gospod Bunić. Koliko ja mislim, nema niti jedan šaht koji je dobro postavljen nakon aglomeracije. Dakle, problemi su nam ozbiljni veliki. Ja sam bila u prošlom sazivu mjesnog odbora i u ovome sam. Voljna sam i pomoći ako treba na neki način, čisto konstruktivno, znači stvarno i mi kao mjesni odbori možemo napraviti. Mi smo tad radili male elaborate. Fizički, ja sam stvarno hodala po Mlaki i pisala ispred koje kuće šta se dogodilo, mjerila širine, dubine, rupa i svega ostalo. Znači da ne bude samo kritika, nego vrlo konkretni prijedlozi i konkretan način kako doprinijeti i pomoći, jer gospodine Rak, nije vam lako i neće vam biti lako, ali vjerujem da možete biti to. Mlad ste čovjek, držite se za glavu, znači već ozbiljno razmišljate, nadam se da je to moguće, ali evo, čisto što se aglomeracije tiče, znači preozbiljna tema, predugo traje, previše nas košta, a onako nekako to sve teče, mislim da bi bilo jako korisno svima nama, vijećnicima, a isto tako i građanima. Imati nekakav timeline, čisto da znamo, znači nekakvu vremensku crtu na hrvatskom jeziku, jel? U kojem roku se što očekuje, barem od prilike da znamo svakih pola godine do godinu, kada će, na primjer, biti sanirane ceste, evo recimo u Velikoj Mlaki, ili recimo u kućama, ili gdje god se dotaknemo područja, kada ćemo morati paziti, jer mi vam vozimo slalom, da ako padne kiša, bukvalno djecu koje idu po stazama ne zalijemo preko glave. Znači to je i sigurnosno pitanje, to su stvarno opasne situacije. Šahtovi su nam propali tako da kad idete autima to vam završava bukvalno kao da vozite ono nekakav reli Paris-Dakar, skoro samo ovo ne reli Gorica Mlaka. Tako da evo, dosta tu ima područja, voljna sam pomoći ako mogu, velim, i kao mjesni odbor smo pisali male elaborate cijele zapravo da bi pomogli u rješavanju tih problema. Voljna sam to i dalje napraviti, tako da mislim da aglomeracija je nešto čega se ozbiljno treba primiti. Molim i kao vijećnik i kao građani na kraju da nam se daju nekakvi vremenski rokovi u kojima će kad što biti gotovo i osim toga tko radi nadzor i tko je ta osoba koja kaže da ovo se može prihvatiti, ovo ne, i na kraju tko će sanirati svoju silnu štetu koja je evidentno nastala. Za kraj samo ono što me posebno brine, što ne vidimo, jer nemamo rendgenske oči, znači mi na površini vidimo da su nam šahtovi, ceste jako ugroženi. Mene vam jako brine što se događa pod zemljom, to je ono što ne vidimo. A to su položene cijevi. Te cijevi stoje sad već nekoliko godina, one nisu u funkciji, dakle one naprosto stoje i imali smo potrese, što svi znamo. Što se dogodilo i što se događa sa tim cijevima pod zemljom koje ne vidimo, ne znam jesu li tu rađena nekakva snimanja ili nisu. Mislim da izazova ima dosta, ali evo, dakle i dobra volja za pomoć ukoliko će treba i apsolutno mislim da je aglomeracija tema koja skoro na svakoj sjednici gradskog vijeća treba biti aktualna. Hvala.